ću se referirati na ovo iznošenje podatka da jedino etno susreti u Bilju nisu održani zbog pandemije, a ne. Dan općine Bilje je otkazan, otkazani su gosti, otkazane apsolutno sve, jer zaista situacija u to vrijeme posljedice općine Bilje bila izuzetno kritična i rizična. Zbog toga smo, gospodine Vuk, ako se ne vrame došli u prvi sukob, kada ste vi sam inicijativno forsirali, određivali neke svoje manifestacije, unatoč odluci mene kao načelnika, direktorice turističke zajednice općine Bilje, da se sve manifestacije zbog zaštite zdravlja kućanstva na području općine Bilje ne održavaju do 1.7. što ste vi prekršili jer vi vodite samovolju. Što se tiče organizacije ribarskih dana, ribarski dani su organizirani samo iz jednog jedinog razloga unatoč ovako teškoj situaciji, jer smo kroz projekt, zajednički projekt sa Hrvatskom gospodarskom komorom, Ministarstvom turizma i Hrvatskom turističkom zajednicom, odnosno Banovskom županijom, ostvarili određene benefite i osigurali sredstva za nabavku određene opreme, a zajedno sa turističkom zajednicom Varenje, i u slučaju da nismo održali ribarske dane, ta oprema bi se morala vratiti i napravili bi štetu.